Izložba Ako tebe zaboravim, holokaust u Hrvatskoj od 1941. do 1945. zadnje odredište Auschwitz, nastala je u organizaciji Hrvatskog povijesnog muzeja. Izrađena od autorica Nataše Mataušić iz Hrvatskog povijesnog muzeja i Rajke Bučin iz Hrvatskog državnog arhiva. Ona je održana od veljače do ožujka 2020. godine. Zamišljena je kao putujuća izložba koja je trebala biti predstavljena u nizu srušenih sinagoga u sjevernoj Hrvatskoj. Uslijed pandemije i posljedično i potresa bila je svedena samo na kratki period početkom 2020. godine. Osnovne okolnosti koje su uvjetovale naš početak razmišljanja o ovoj temi, bavljanja njome i osmišljavanja projektantske strategije proizlazile su iz dva vrlo različita, ali jako izražena seta ulaznih parametara. Prvi se ticao činjenice da je izložba postavljena na autentičnom mjestu stradanja, budući da je tadašnji Zagrebački zbor bio mjesto privremenog sabirnog logora gdje su sakupljani Židovi iz Zagreba i ostalih dijelova tadašnje nezavisne države Hrvatske, te su zbog prigodne blizine željezničke pruge s ove lokacije bili u nizu masovno organiziranih deportacija, bili otpravljani u Auschwitz i druge koncentracijske logore. Druga činjenica koja je također bila izuzetno zahtjevna prilikom početka rada na ovom projektu proizlazi iz toga da je francuski paviljon u kome se nalazimo u međuvremenu proglašen i ustoličen kao neprijeporno vrhunsko djelo moderne arhitekture, te kao pojedinačno zaštićeni spomenik arhitekture naložio vrlo specifičan i vrlo karakterističan niz postupanja prema njemu. Ovo prvenstveno se odnosi na paradoks između činjenice da se radi o izuzetno visokom, monumentalnom, trosno simetričnom prostoru koji nameće vrlo rezolutan i vrlo konzekventan način prostornog odgovaranja na njegovu temu, a s druge strane radi se o kao pojedinačno zaštićenom i mukotrpno obnovljenom povijesnom artefaktu, o prostoru koji ima izuzetno fragilne i nježne završne obrade, pogotovo podova, zidova, a najviše ove stakleno-drvene čipke u koje se apsolutno nije smjelo intervenirati i koja je svojom pojavnošću i materijalnošću sugerirala čitav niz daljnjih postupaka oko rada na postavu. Priča ove izložbe organizirana je kroz 3 prostorne cjeline. Sam izdvojeni uvod govori o povijesti života Židova u ovim krajevima i smješta ih na neki način u kontekst zajednice. Centralni prostorni odgovor na izložbeni narativ bilo je umetanje predimenzionirane, a svakako vizualno fizički teške sekvence tema i materijala. To je namjerno kontrastirano sa fragilnošću i prozračnošću francuskog paviljona u kojem se nalazimo. Tako oblikovan centralni brod organiziran je kao niz sekvenci tema koje nas vode od osnivanja NDH preko naših logora Auschwitz, do predstavljanja i upoznavanja stradalnika. Početni dio sekvence nužno predstavlja prikaz povijesnih i političkih okolnosti u kojima nastaje nezavisna država Hrvatska, svakako nulto mjesto u priči o ovom stradanju. U nastavku posjetitelje okupljamo u hrvatskim logorima. Jednostavnom, ali nama se čini jasnom oblikovanom gestom povišenog okvira prostora, isključujući mogućnost pogleda na bilo kakav vanjski prostor ili svjetlo. Iz hrvatskih logora stradalnike nekada, danas posjetioce odvodimo neugodno uskim koridorima kojima naravno želimo evocirati vagone korištene u deportacijama. Kao i drugdje kroz postav, nepostojanje izbora naglašena je tema. U ovom slučaju gradimo to sugeriranjem ulaska u samo od jednih transportnih linija postava,
oblikovno izrazito poddimenzionirani prostori koji u okolnostima posjeta više ljude nikako ne dozvoljavaju promjenu smjera. Posjetitelj unutar ove sekvence prolazi postavom bez povratka. Sami transportni koridori su oblikovani dodatnom temom otvora, svojevrsnih prozora u kojima posjetitelj izložbe vidi sadržaj, ali vidi i drugog posjetitelja, a on je ujedno dodatna slika osobi preko puta. Koridori, odnosno deportacije, dovode nas do teme logora Auschwitz, koja je u našem slučaju prezentirana stiliziranim krevetima koji donekle nalikuju na one kakvi su bili unutar samog logora. Nekad smještaj stradalnika, u našem slučaju izložbene vitrine u kojima čuvamo rijetke i bitne artefakte i predmete koji su ostali od osoba koji su tamo bili zatočeni. Završni dio centralne sekvence predstavlja upoznavanje samih stradalnika. Namjerno kažemo upoznavanje zato što je plan bio da ljude koji su stradali ne pokazujemo kao brojeve i kao imena koje nećeš poslije zapamtiti, nego da ih se ispriča kroz životne materijale, kroz ono što su oni bili prije nego što su ušli u završni dio svoje priče. To su sve ljudi koji su prezentirani fotografijama i kratkim životopisima, jer kao takvi su predstavljali nešto zajednicu u kojoj su živjeli. Vrlo često se kod postava sličnih tema dešava da zbog prirode većeg broja stradalih dešava da se stvari oblikuje kao neke svojevrsne grafičke teksture koje vrlo rijetko uspijevaju postići emotivnu poruku osim same faktografske. Izlaskom iz centralnog broda posjetitelji izlaze među preživjele. Oblikovanjem postava mi želimo pružiti i upoznati stradale osobe, ali u isto vrijeme ih čuvamo. Postav je napravljen tako da ne dozvoljava da se njima priđe bliže nego što je potrebno. Na neki način gradimo svojevrsni zaštitni prostor oko njih, dovoljan da ih upoznamo, dovoljan njima da se osjećaju sigurno. Izlaskom iz centralnog broda posjetitelji naravno izlaze među preživjele. U tom završnom dijelu, kroz svjedočanstva 4 značajne poznate osobe, saznajemo o njihovim iskustvima i pričama iz vremena boravka u logorima. Za kraj, nama vrlo bitan dio izložbe, naročito izložbe ovakvog karaktera, je prikaz znanstvene metodologije, odnosno istraživačke metodologije kakva je bila korištena u Državnom arhivu prilikom utvrđivanja stvarnih imena, stvarnih žrtava i stvarnih sudbina. Transparentnost prikaza rada koji nam to danas potvrđuje je, čini nam se, presudno i naravno za druge teme, ali u ovim situacijama izuzetno, kako bi se spriječilo u vremenu poluinformacija i poluistina bilo kakvo krivo čitanje ili manipuliranje podacima ovog tipa. Osnovna likovnost i materijalnost ove izložbe temelji se na upotrebi toplo valjanog čelika.
Za potrebe izložbe kroz unaprijed opisanu osjetljivu drvenu opnu paviljona uneseno je preko 6 tona čelika. Čelik je odabran zbog svoje težine, gustoće, neprozirnosti i tamnog, teškog dojma kako bi evocirao temu izložbe. Čelik u kontekstu ove izložbe služi kao konstruktivni element, kao element organizacije prostora i kao element koji nosi sadržaj, budući da su sve izložbene plohe izvedene velikoformatnim UV-tiskom na čelične ploče. Čelični elementi izložbe sastavljeni su od niza prostornih modula, sastavljenih sa vidljivim spojevima pomoću vijaka, bez ikakvih dodatnih intervencija u završnoj obradi ili uljepšavanju detalja. Kompozicija izložbenih modula postavljena je na 24 metra dugačak čelični tepih, koji zbog činjenice da je oslonjen na tekstilnu podlogu u potpunosti uništava i eliminira top od posjetitelja, apsorbirajući ga i čineći prolazak kroz konstrukt izložbe izuzetno tihim. Linearna sekvenca koja asocira kompoziciju vlakova osmišljena i dimenzionirana je po centralnim brodovima niza napuštenih sinagoga u središnjoj Hrvatskoj, budući da je izložba izvorno osmišljena kao putujuća. Nastavak razmišljanja o materijalnosti postava koji je presudan za ovakvu temu je naravno tražio neki svoj odgovor i u svjetlo. Prostor francuskog paviljona je svjetlosno, odnosno u smislu njegovih svjetlosnih kvaliteta, izuzetan. Mi smo sa svih strana okruženi izvorima svjetla kroz cijeli dan, što je vrlo kvalitetna situacija za klasično izlaganje u smislu poništavanja sjena ili neke dramatičnosti, ali u stvari radi protiv teme koja je i dojma kojeg mi želimo izgraditi. Težina, ozbiljnost i općenito mračan karakter zbivanja tijekom Drugog svjetskog rata ne smiju biti ubijena od ekspresije. Mi smo kao neki odgovor na to pokušali napraviti visok vertikalan postav bez umjetne rasvjete, samo otvoren sa svoje krovne strane, koji kontinuirano mijenja dojam tijekom dana. Centralni brod izložbe svjesno je pozicioniran, ortogonalno postavljeno na jedan od ulaza u francuski paviljon, i to je onaj od ulaza koji prima najviše svjetla, niskog zimskog svjetla tijekom zimskih mjeseci kada je bilo planirano trajanje postava izložbe. Na taj način smo dodatno osigurali da svjetlo dinamično surađuje s nama prilikom oblikovanja dojma. Kao dodatna nadogradnja vizualnog i materijalnog rješenja ovog postava napravljen je i projekt zvuka. Autorica dizajna zvuka je umjetnica Nive Sertić, koja je predložila da sam postav ozvučimo, odnosno da sama materijalnost dobije svoju zvučnu sliku. Tijekom izgradnje postava ona je same elemente postava
ozvučila sa različitim tipovima mikrofona, što udaljenim koji su lovili ambijent, što kontaktnim koji su zvuk lovili u najdirektnijoj vibraciji. Tako dobijene zvučne semplove Nives je podijelila u prostornu zvučnu instalaciju kao dodatni sloj slike i materijala od koje grade postav.